Što je trening hoda? Trening hoda je proces u kojem je netko treniran da hoda. Može se upotrijebiti kako bi se nekome pomoglo da ponovo nauči hodati nakon ozljede ili pomoći osobi s invaliditetom koja nije naučila hodati sigurno i udobno. Specijalisti za rehabilitaciju obično su zaduženi za obuku u hodu često na preporuku ili upućivanju redovitog liječnika ili kirurga koji bi željeli pacijentu dati alate za oporavak. Prvi korak u treningu hoda je sveobuhvatan pregled povijesti bolesti pacijenta, nakon čega slijedi procjena s pacijentom. Ako pacijent može i hodati, pacijent se potiče da to učini dok specijalista za rehabilitaciju prima na znanje kako se pacijent kreće. Pacijent i terapeut također razgovaraju o cilju terapije i drugim vrstama terapije koje pacijent može pohađati. Tijekom tog procesa terapeut uči više o tome što čini pacijenta krpeljom, tako da se te informacije mogu primijeniti na rad s pacijentom na terapijskim sastancima. Terapeut razgrađuje probleme s pacijentovim hodom i razvije terapijski program za njihovo rješavanje. Ako bolesnik uopće ne može hodati, specijali za rehabilitaciju će početi od samog početka s podučevanjem pacijenta kako da hoda. Ovaj proces uključuje ponovno mapiranje pacijentovog mozga i tijela zajedno s nizom vježbi. Pacijenti koji već hodaju možda će morati ponovno naučiti proces kako bi to učinili sigurno, budući da neki ljudi uzimaju navike suočavanja s ozljedama koje dovode do nestabilnog hoda. Rani trening hoda obično se izvodi s pomoćnim uređajima kao što su paralelne trake. To se radi kako bi se pružila podrška pacijentu kako bi on ili ona mogli sigurno hodati. Kako pacijent postaje neovisniji i samouvjereniji, pomoćne se naprave mogu smanjiti, primjerice, pacijent može preći na štar. Cilj treninga ovisi o obsegu ozljeda pacijenta. Starija žrtva moždanog udara na uvijek može zahtijevati šetač za stabilnost, dok mlađi amputrani može uspješno hodati na protazi nakon treninga hoda. Ovaj proces može trajati tjednima ili mjesecima, ovisno o tome koliko dobro pacijent napreduje. Nije rijetko zda pacijenti doživljavaju periodične plate i zastoje u fizikalnim terapijama kao što su one koje se koriste za trening hoda. Bitno je biti sposoban raditi kroz njih i razvijati rutinu koja dodaje varijacije tako da pacijenti ne postanu frustrirani.